Assalamu alaikum, dragi učenici i dobar dan. Ja sam učiteljica Dalila Fazli, učiteljica 4. razreda. U narednih nekoliko časova družit ćemo se na predmetu bosanski jezik. Mi smo za vas danas pripremili nastavnu jedinicu zamjenice. Sada ću da vam pročitam zagonetku, a vi me pažljivo slušajte. Svi što je vole, svi je tuku, biju je nogom i bacaju iz ruku. Hajde da razmislimo o čemu je riječ. Lopta. Sigurno ste pogodili o čemu se ovdje govori. Riječ je upućuje na imenicu lopta, a riječ svi upućuje na imena svih koji se igraju loptom. Riječi je i svi nazivaju se zamjenice. A šta su zamjenice? Zamjenice su riječi kojima zamjenjujemo imena bića, predmeta i stvari. Kako dijelimo zamjenice? Zamjenice se dijele na imeničke zamjenice, pridjevske zamjenice. A šta su to imeničke zamjenice? Imeničke zamjenice u rečenici zamjenjuju imenice, vrše funkciju subjekta ili objekta. Sada imamo nekoliko primjera. Ja se zovem Enes. Esma se okrenula prema nama. Riječi ja i nama su imeničke zamjenice. A sada da vidimo šta su pridjevske zamjenice. Pridjevske zamjenice u rečenici zamjenjuju pridjeve, vrše funkciju atributa. Na primjer, vaše pjesme su najbolje. Najviše volim ovakvu haljinu. Riječi vaše i riječ ovakvu su pridjevske zamjenice. Sada da vidimo podjelu zamjenica po značenju. Po značenju zamjenice dijelimo na lične zamjenice. Ja, ti, on, ona, oni i tako dalje. Povratne zamjenice sebe, se. Prisvojne zamjenice moj, tvoj, njegov i tako dalje. Upitne zamjenice ko, šta. Pokazne zamjenice taj, ta, to, onaj, ona, ono i tako dalje. Neodređene zamjenice neko, nešto. Odrične zamjenice niko,
ništa. Nadam se da ste naučili šta su zamjenice, šta su to imeničke zamjenice i pridjevske zamjenice. Sada da zadamo još domaći zadatak. U domaćim sveskama napišite 5 rečenica u kojima ćete upotrijebiti imeničke zamjenice i 5 rečenica u kojima ćete upotrijebiti pridjevske zamjenice. Hvala na pažnji i vidimo se na sljedećem času.